Evo, koristim ovu priliku koja neće biti puno vremena, ali se Europsko vijeće u 15:30, to je počelo nekoliko sati kasnije nego što je najavljeno. Dakle, moja je dužnost da o ovome govorim, zašto o tome ne mogu niti razgovarati sa premijerom i svega, s predsjednikom HDZ-a, to je drugo pitanje. Ja sam svoje napravio i nastavio to raditi. Ono za što držim da mi je dužnost, da mi je moralna i formalna obaveza u stvari prema hrvatskom ustavu i zašto vjerujem da se isplati boriti i da imamo sredstva za to. Ja ne brojim dane koji su prošli od kad sam predložio sastanak vijeća za nacionalnu sigurnost na temu Bosne i Hercegovine i Ukrajine. Dakle, Plenković je predlagao Ukrajinu kao temu sjednice vijeća za nacionalnu sigurnost drugi dan nakon što je Rusija napala Ukrajinu. Meni se činilo i sada mislim da to nisu razlozi koji se trenutno saziva vijeće za nacionalnu sigurnost u Hrvatskoj. Međutim, o tome se može razgovarati. Ja tu temu svakako ne želim izbjegavati. To je tema. Ali tema Bosne i Hercegovine i statusa Hrvata i njihovog političkog rasturanja u stvari u Bosni i Hercegovini, uzimanje svih prava koje su i običajna i ugovorna do sad. Objašnjavam šta je bilo u Daytonu, prije Daytona, kako je došlo do Daytona. Da, to je nešto što je hrvatski vitalni nacionalni interes. Kad kažem vitalni, ne mislim na opstanak. Hrvatska će opstati i bez toga. Međutim, previše je Hrvatska od 30 godina napravila, doprinjela, platila, čekala, mučila se, trpila, šikanila, ako tako hoćete, i u nama nema nikakve želje za osvetom ili revanšom, nego naprosto za jednim urednim sređivanjem stanja u Bosni i Hercegovini i jedan duboki interes da Bosna i Hercegovina, jer drugčije ne ide, postane članica Europske unije.